Evo nas u društvu dviju finih, zgodnih cura, mogu slobodno reći. Njih dvije su popisivačice na predstojećem popisu stanovništva Bosne i Hercegovine. Tako pa možete nam se ukratko predstaviti i reći za koja ste područja, koje općine nadležne kao popisivači. Znači, ja sam Andreja Bošak, živim u Cilju, dobila sam popisni krug u Cilju. Znači, ja sam Ana Groznica i znači, popisujem na području općine Jablanica. Znači, od utorka kreće službeno, tako, od 1. listopada popis stanovništva. A možete nam ukratko reći, kao popisivač, koliki ste dobili krug ljudi, odnosno domaćinstava, kućanstava, koji trebate obići za to vrijeme, 15 dana ili tako, koliko traje popis? U biti popis mi ćemo vršiti od 1. do 10. Ti prostalih 5 dana je za neke slučajeve koji su sporni, iznimne slučajeve, ako je bilo obitelju, odsutstvo, neke slučaje. Znači, ja sam dobila ovaj popisni krug koji ima približno 80 časa, tako je procijenjeno. Dobili smo skicu, po njoj se krećemo, imamo svoje, na svakoj kući označen ide broj. Ukoliko je neka kuća srušena, prekrižamo, ide broj, stavljamo ruševinu. Ako je neka kuća nova sagrađena, znači dodjeljujemo, ide broj. Tako da će sve na području biti, tom popisnom krugu mora biti popisano. Meni vrše kontrol moji instruktori, njima njihovi, tako. Znači mora se kompletan obrazac ispuniti za svaku osobu. Dobro, evo što se tiče samog kruga domaćinstava koji morate obaći za to vrijeme, gledajući neku kilometražu, koliko je udaljenost od kuće do kuće, je 100 naseljena mjesta ili neka ipak malo više, ono što se kaže, izvučena područja iz gradskih sredina? Pa, to je upravo razlika, znači urbana i ruralna središta. Znači, malo je lakše popisivati, možda tu grad dobijete jednu zgradu, ali tu razlika i u cijenu, znači, ne znam. Sad je dvije marke, nešto, možda približno 10-20 peninga u gradu, a ruralno je 2,50. Sad je sigurno određeno oko 2,5 marke. Tu, tako je rečeno, to je približno. I dobro, je li kod vas u Jablanici gore isto tako? Pa dolazi do problema, recimo moj popisni krug i nije baš neki, ja to se mogu obići bez potrebe auta i bilo kakvih sredstava, ali dok neki moraju putovati, znači iz Jablanice do naselja Risovac Blidinje, gdje su vikendice neke udaljene i do kilometar. Znači sve moraju obići, ako nam općina priskrbi neko auto, bit će odlično, ako ne, morat će sve nositi sa svojim troškom. Iako ta pitanja još uvijek do kraja nisu riješena. Znači do kraja definirana, dobro, znači uglavnom sama popisna povjerenstva ne stoje što se tiče iza toga što se tiče ustupanja vozila vama popisivačima. Sad koliko smo mi upućeni, koliko se nama popisivačima govori i priča o tom, znači mi smo za vrijeme obuke dobili jedno vozilo od Jablanice, znači koje je vozilo još drugo koje su vozile neke djevojke na daljnje destinacije. Sada, dva smo imali do sada, iako govore da ćemo za iduće trebati to vozilo ustupiti instruktorima i komisiji. Hoće li nama nešto ostati, za sad ne znam. Pa ne znam, u nas bilo je rečeno znači preko 10 km da će dobivati vozilo. Popisivač ako mora preko 10 km ići, a sad unutar ako neka kilometraža trebalo biti nam, ali nije riješeno. Dobro, evo što se tiče samih tih pitanja, mi imamo ovu skicu, odnosno šemu, jel? Ima dosta zanimljivih pitanja. Što vi mislite, hoćete li nailaziti možda kao popisivači na neke neugodnosti kod pojedinih građana, hoće li vam svi biti tek tako susretljivi pa htjeti odgovoriti? Naravno da neće, ljudi su uvijek različiti. Jeste li pripremljeni na takve situacije? Naravno da jesmo, mi smo dužni da pitanje pojednostavimo koliko je moguće da shvate, ima i starijih osoba i mlađih koje ne razumiju. Samo na pitanja, znači o naciji, vjeri i jeziku ne smijemo sugerirati ništa. U biti ne smijemo ni na jedno pitanje sugerirati. Tu smo samo da objasnim, ukoliko vama nije jasno pitanje na što se odnosi, onda smo mi tu da pojednostavimo, objasnimo o čem se radi. A bilo kakve sugestije ili nešto slično nije dozvoljeno. Što smatrate najvažnijim od svih tih pitanja, je li to upravo ovo sada što ste rekli, nacija, vjera, to navesti ili možda i neke druge podatke? Pa bitno je to, ali mislim, čitav obrazac P1 na neko osobu P2 pitanje je kasnije donosi, znači donosi nam kulturu, stanovništva, nacionalnu osnovu, poljoprivredu, tako da je to bitno sve da imamo neke podatke gdje mi u biti živimo, ko smo mi i što smo mi. Po meni, pitao se za, meni je ne, možete samo otvoriti ovaj obrazac P1.
E, ovdje meni po meni ima jedno neugodno pitanje koje je ovako malo nezgodno. Znači, 22. pitanje, ukupan broj živorođene djece uključuju članak koji nisu živi. Znači, ja to trebam pitati majku koja je izgubila upravo djete ili ne znam nija. Po mene je to malo delikatno pitanje. Dobro, bit će sigurno i onih domaćinstava gdje s jednim roditeljem, znači živi djete koje je iz obitelji rastavljenih roditelja, kako u tim situacijama treba li gledati ko je zakonski skrbnik ili što vam je činiti? Pa znači, ako smo mi došli u obitelj... Ako se mislim odnosi to znači, naravno na maloljetno djete, jel? Mi popisujemo unutar sve osobe, znači da su privremeno prisutne, privremeno odsutne, znači ukoliko su član kućanstva. Mislim, ako kurma nije jasno šta je član kućanstva, mi ćemo to objasniti što je obitelj. To su neke definicije po kojima se treba voditi. Znači, ako ste vi roditelj, jedan od roditelja, imate obadvoje pravo na svoje dijete. I u biti, ako svak dobije, znači, vi ste dali podatke za nekoga, znači on je punoljetna osoba i on ima pravo zatražiti svoju popisnicu da vidi što ste vi u biti dali. Naknadno. Znači, doći. Ako je dijete maloljetno za njega, znači do 15 godina, u ovom slučaju smatra maloljetni, znači za njega može dati podatke samo roditelj. A za ostale članove obitelji može neki punoljetni član. Na primjer, ako dođemo u kući gdje je samo majka prisutna, ona može dati podatke za svaki dio člana. Znači ako kažete do 15 godina, znači dijete koje ima 15-16 godina može dati za sebe podatke. Za sebe, da. Jesmo dobro razumijeli? Dobro, ništa. Puno vam hvala i puno vam evo sreće u ovim narednim danima. Može samo još nešto. Ljudima ovako preporuka što se tiče ovog popisa stanovništva. Znači, po meni je bitno se izjaviti ko smo, što smo. I sva ova pitanja nisu bezveze, znači, a neće biti upotrebljiva ni za što drugo. Znači, samo što se tiče nema, popisa... Nema, znači, zlouporabe. Ne, nema. Što se tiče nekog poreza ili nešto slično. Ne. A koja je garancija da nema zlouporabe? Znači, oni nas država ili... Znači, ljudi koji ćemo popisivati mogu tužiti, mi možemo dobiti novčanu kaznu, jer ovo sve ostaje tajna. Znači, ako neko mi smo iziđe... dužni do kraja života, to što sam ja vas popisala, to ostaje među nama. Popisali znači, smo ugovore. Ništa, hvala vam još jednom i kažem puno sreće narednih dana. Hvala i vam. Što manje jedno. Tih neugodnih situacija. Nadam se, hvala vam. We'll be right back.